Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u Regionalni dnevnik. Za danas smo vam pripremili sljedeće teme. Opća bolnica dr. Josip Benčević u Slavonskom Brodu proslavila 120 godina postojanja. Danas predstavlja važnu ulogu u razvoju Brodsko-posavske županije. 3D pješački prijelazi, novost u gradu Virovitici, pametna optička iluzija privlači pozornost vozača i povećava sigurnost djece u prometu. Vrijeme je za ljetne gume. Dolaskom toplijih dana zamjena zimskih guma od idućeg tjedna je i zakonski na snazi. Danima otvorenih vrata Opća bolnica dr. Josip Benčević u Slavonskom Brodu obilježila je 120 godina postojanja i 276. obljetnicu medicinske skrbi na tom području. Brodska opća bolnica danas zadovoljava najsuvremenije potrebe zdravstvene skrbi i ima veliku ulogu u razvoju Brodsko-posavske županije kao jedan od najvažnijih čimbenika sigurnosti građana toga kraja. Svečanom sjednicom proširenog stručnog vijeća započelo obilježavanje 120 godina opće bolnice dr. Josip Benčević i 276 godina bolničke skrbi u Slavonskom Brodu. U ovih par dana kroz 50-ak predavanja u danima otvorene bolnice plus seminar o hitnim stanjima i reakciji medicinskih službi kod hitnih stanja, imamo i dane štampara, vaskularnu kirurgiju imamo u subotu, idućih tjedana će biti organizirani i tečajevi iz prehrane, iz nefroloških tema. Prošlih tjedan je bilo, dakle, tečajeva iz mehaničke ventilacije, tako da upravo ono što nas veseli i što nas čini i što čini bolnicu ovih 120 godina, a to je znanje naših djelatnika, mi ćemo prezentirati kroz ovih par dana svečarskih. Rad stručnjaka Brodske bolnice prepoznat je od strane eminentnih stručnjaka, zdravstvenih djelatnika, ali i samih pacijenata. Pred nama je da održimo ovo što smo do sada mukotrpno skupljali i odrađivali, tako da bi u idućim godinama mogli zadovoljiti europske standarde i kroz europske fondove još više približiti Slavonski Brod europskoj medicini. Na tragu te priče niz je projekata koji se u Slavonsko-brodskoj bolnici provode u 2018. godini. Upravo u tijeku je realizacija, dakle, nabavka opreme iz Europskog fonda sa bespovratnim sredstvima, dakle, kraći put do zdravlja, gdje u ovom trenutku u Brodsku bolnicu ulazi oprema vrijedna 33 miliona kuna i imamo još 8 miliona kuna, 7 miliona kuna vrijednosti radova koje će se, dakle, izvršiti na odjelu pedijatrije i na odjelu za biokemijski laboratorij. Prvo što imamo u bolnici su ljudi. Mi smo nastavni centar ovdje, naši liječnici su uvaženi profesori, ne samo na Osječkom sveučilištu, nego i šire. Znači, ono što prvo imamo, to je ljude, kako sam rekao. I onda sve druge uvjete. Što to znači za jednu društvenu zajednicu? Puno. To za našu županiju, za grad Slavonski Brod, za sve općine znači izuzetno puno. Monografija 30 godina znanstvene jedinice od 1988. do 2018. opće bolnice dr. Josip Benčević objavljena je povodom 120 godina opće bolnice kako bi sljedećim generacijama poslužila kao putokaz. Imamo priliku i čast pokazati jedan drugi dio djelatnosti koji se radi unutar naše bolnice. Ne samo o stručnom dijelu, već ovaj puta je prikaz znanstvenog dijela radnika, prvenstveno mislim na liječnike naše bolnice kroz 30 godina od kad je osnovana znanstvena jedinica. Znanstvena jedinica nam je pomogla da uđemo u domaće i međunarodne projekte. Program obilježavanja 120 godina opće bolnice nastavlja s održavanjem niza stručnih predavanja kroz naredna 3 dana, kao i 8. znanstvenim skupom Dani Andrije Štampara pod nazivom Ostavština i slobodne teme.
U cilju povećanja sigurnosti djece u prometu, gradska tvrtka Poslovni park Virovitica investirala je u izvođenje pilot projekta novih 3D pješačkih prijelaza kod osnovnih škola Ivane Brlić-Mažuranić i Vladimir Nazor u Virovitici. Riječ je o pametno osmišljenoj optičkoj iluziji koja privlači pozornost vozača koji će zasigurno usporiti svoja vozila nakon što ugledaju na izgled lebdeću zebru. O čemu se točno radi, pogledajte u nastavku. Da je najvažnije biti siguran u prometu, utvrde Martin, Karlo, Ana i Hrvoje. A novoosmišljenim 3D pješačkim prijelazima to im je i omogućeno. Virovitica je među prvim gradovima u Hrvatskoj koji se može pohvaliti ovakvim načinom održavanja sigurnosti pješaka u prometu. Mislim da će to pomoći svim ljudima koji će stati, neće biti nesreće i tako. Biće sigurnije za nas pješake koji idemo i prelazimo. Mislim da je dobar za nas i zato što je blizu škole i možda neće više biti toliko sudaranja i toga. Čini mi se cool jedno što je mali problem što nije iz druge strane tak, ali ako neko ide s ove strane onda se može lako primijetiti. 3D pješački prijelazi za sada se nalaze kod osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić i osnovne škole Vladimir Nazor u Virovitici, gdje su već ranije postavljeni ležeći policajci i znakovi upozorenja. No iz osnovne škole Vladimir Nazor ističu kako opreza nikad dovoljno. Škole su, evo kao upravo naša, na samoj prometnici koja je dakle opterećena samim tim što dolaze i roditelji po djecu i dovoze ih. Tu su autobusi koji dovoze učenike. Tako da nam ovo jako puno znači i mislim da na takav način treba nastaviti dalje, da se što više radi na sigurnosti učenika na putu u školu i kući. Takav način sigurnosti na cestama odstupa od zakona i pravilnika Republike Hrvatske, no ipak je investiran u nadi da će biti i prihvaćen. U zakonu nije stavljeno, zato smo i napali taj pilot projekat da vidimo da i naravno ićemo sa inicijativom i sa našom policijskom upravom Virovitičko-podravskom sa inicijativom da se uvrsti kako bi bio stvarno još veća efikasnost, znači na način da se postoji po cijelom gradu i nadamo se da će uvrstiti u zakon, ali smo dobili naravno suglasnosti od policije i od grada Virovitice koji je i vlasnik toga. Iz poslovnog parka tvrde kako je projekt uspješno prihvaćen, a traže ga i brojni gradovi diljem Republike Hrvatske. Činjenice su to koje ukazuju na važnost postizanja što veće sigurnosti pješaka na cestama, ali i način sprečavanja prometnih nesreća u kojima su pješaci i biciklisti u posljednje vrijeme najčešće žrtve. Vozači često dolaze u nedoumicu koje gume koristiti kada krene toplije vrijeme, odnosno kada zimske gume zakonski više ne moraju biti u upotrebi. Iako mnogi razmišljaju kako je najbolje ostaviti zimske gume jer su bolje od ljetnih, to je zabluda, jer ljetne gume dolaskom toplijeg vremena jamče veću sigurnost svih sudionika u prometu. Dolaskom toplijeg vremena stiglo je vrijeme za montiranje ljetnih guma na automobile, kako zbog sigurnosti, tako i zbog uštede. Dok će jedni promijeniti gume, drugi neće jer im je preskupo, no prema zakonu zimska oprema obavezna je još nekoliko dana, što znači da vulkanizeri imaju pune ruke posla. Čekaju zakonski rok, 15.4., neki dođu malo prije, neki malo kasnije, ali uglavnom se okreće oko tog datuma pa se stvaraju nekad i gužve koje, eto, ali uspješno to sve uspijemo odraditi. Razlog je tome sigurnost prometa, znači kad dođe onaj period pred zimu moramo staviti zimske gume zbog toga što već kad temperature kad padnu ispod plus 7 stupnjeva Celzijusa, znači ljetna guma postane jako plastična, tvrda i produžuje se zaustavni put vozila, znači put kočenja se produžuje i zbog toga se moraju staviti zimske gume. Sad kad dođe ovaj ljetni period, evo sad je datumski, to je zakonski gledano 15.4., znači moraju se vratiti nazad, znači ljetne gume vraćaju se. Iako većina ljudi zbog zakonskih obaveza mijenja zimske gume ljetnima, postavlja se pitanje zašto uopće svake godine prolazimo tu proceduru i zašto se gume uopće mijenjaju. Isključivo izmjena zimskih na ljetne gume je važna zbog njihovog svojstva temperaturnog. Sad na visokim temperaturama jako mekša gumu, što povećava trošenje i dolazi do neadekvatnog prijanjanja na podlogu.
Zbog toga je bitno već u sad ovom periodu da se metnu znači, te ljetne gume koje su tvrđe po materijalu i znači, koje bude će odgovarati sad uvjetima vožnje pri višim temperaturama kada dolazi ljeto i lijepo vrijeme. Iako ne postoji odredba prema kojoj zimske gume ne smijete rabiti nakon 15. travnja, zbog sigurnosti je dobro rabiti ih što kraće tijekom toplog vremena. A bitno je prepoznati trenutak kada istrošene ljetne gume zamijeniti potpuno novima. Zakonski je to 1,6 mm, ne smije biti znači, gazeći sloj znači, pliče, ali ako je proizvođač odredio, onda se mora poštivati znači, ono što je proizvođač na svojim gumama odredio, to je onda po zakonu kako bi trebalo biti, da guma bude sigurna. Tako da pravilo, ako se gleda neko vremenski po meni, recimo nekakvi 5-6 godina, ne bi trebalo duže gume koristiti, znači jel ona već promijeni svoja svojstva. Osim stavljanja ljetnih guma na automobile koje jamče veću sigurnost, za vozača automobila dolaskom ljetnog računanja vremena prestaje obaveza paljenja kratkih ili dnevnih svjetala tijekom dana. Vozila na dva kotača, mopedi, motocikli, oni moraju cijelu godinu voziti sa upaljenim kratkim svjetlima i po danu radi bolje uočljivosti, dok ostala vozila ne moraju. Jedino ako su uvjeti lošije vidljivosti, znači da je oblačno nešto da je lošija vidljivost nastupila po danu, magla nekako novce normalno moraju upaliti svjetla, znači radi bolje vidljivosti, uočavanja drugih vozila. Kako bi na cesti bili sigurniji, pravo je vrijeme da svoje zimske gume zamijenite ljetnim. Iako zakon nije svemoguć, budite odgovorni i prilagodite vaša vozila uvjetima na cesti, odnosno kada ste sigurni da temperature ukazuju na potrebu za ljetnim gumama, a zimske gume čuvajte i pravilno skladištite. I bilo je to sve što smo pripremili za večeras. Budite s nama i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Doviđenja.